Evo, hvala vam lijepo. Drago mi je da smo danas ovdje u prostorijama Svjetske banke u Hrvatskoj na potpisivanju važnog ugovora za gradnju pruge Savski Marof-Zagreb. Radi se o vrlo važnoj dionici pruge na RH1 koridoru, bivšem 10. koridoru, koji evo spaja zapadni kolodvor sa Savskim Marofom. I kao što smo najavljivali prije nekoliko tjedana, da će sada uslijediti val potpisivanja ugovora najprije o bespovratnim sredstvima, onda ugovora o gradnji. To je ono što danas Hrvatsku očekuje, ono što radimo, a to je veliki investicijski ciklus u željezničku obnovu i gradnju željezničke infrastrukture. Mi danas ulažemo negdje u prometnu infrastrukturu nešto više od 20 milijardi kuna i uglavnom nakon izgradnje autocestovne mreže, nakon toga što smo evo u ovoj godini, odnosno u prošloj godini otvorili dvije zračne luke u Splitu i u Dubrovniku, počela je gradnja i luka, malih luka na Jadranu, sada je glavnina investicija u željeznicu i u tom smislu evo zahvaljujem najviše pomoći europskim fondovima. Mi smo sada negdje na 110% ugovorenih sredstava iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija, 95% iz CEF-a, a ovaj projekt se financira uz pomoć Svjetske banke, međunarodne, jedne od najjačih međunarodnih kreditnih institucija, koja je financijskih institucija koja nam je u Hrvatskoj jako bitna i koja daje veliku podršku rješavanju nagomilanih problema, pa i u resoru prometa. Pa tako smo zajedno u suradnji sa Svjetskom bankom započeli i uspješno provodimo restrukturiranje cestovnog sektora, koji ide jako dobro, i tu nam je ključna bila pomoć Svjetske banke kod donošenja svih mjera i reformi koje treba provesti. I s druge strane, naravno, željeznički sektor koji je sada, ponavljam, i u ovom investicijskom dijelu nezaobilazan, jer je željeznička infrastruktura danas u Hrvatskoj takva da nije na zadovoljavajućoj razini. Trenutno se ulaže sada u željezničku infrastrukturu oko 1,5 milijardi eura. Mi planiramo ta ulaganja povećati do 2030. na 3,5 milijarde eura. A evo, nakon ovog današnjeg potpisivanja, imali smo nedavno Virovitica Pitomača, Državna komisija je donijela odluku oko najvećeg infrastrukturnog projekta, to je Koprivnica, Križevci, Mađarska granica. Mi ćemo kroz 10 dana potpisati i za taj projekt ugovor o gradnji. Tako da evo, veseli me da zaista ono što pričamo i ono što smo htjeli polako sprovodimo i u djelo. A u tu, naravno, želim se posebno zahvaliti i upravi HŽ infrastrukture, jer oni su zaista ključni u pripremi. Ne znam za to, pitali su me to i jučer. Ja sam vam predsjednik županijskog odbora u Primorsko-goranskoj županiji i kod mene svi kandidati mogu skupljati potpise u stranačkim prostorijama kako god to žele i kako god oni smatraju da je najbolje. Ako postoji bilo koja nepravilnost, ako postoji bilo što, postoji središnje državno, odnosno središnje izborno povjerenstvo u HDZ-u koje je zaduženo za provedbu izbora, ako postoje bilo kakve nepravilnosti, gospodin Kovač ili bilo koji drugi kandidat to treba prijaviti.